Željeznički kolodvor u Varšavi ima novu stanicu, onu za humanitarnu pomoć. Ukrajinci ne dolaze ovdje samo se ukrcati na vlakove, već i po topli obrok i potrepštine. U redu stoje mirno i dostojanstveno. Osjećam se tako sretno što sam volonter i sjajni Ukrajinci koji su ovdje, koji su toliko zahvalni i pristojni, istovremeno me rastužuju i inspirišu. Volonteri su i unutar kompleksa željezničkog kolodvora. Dolaze do svakog pojedinačno, usmjeriti ga, informirati kamo se ukrcati na vlak. Dolaze iz raznih dijelova svijeta, a neki su i zemlje koje pomažu. Ja vičuvaju veliku bilj. Žao mi je svega što se događa u Ukrajini. Nadam se da će sve ovo uskoro završiti i da ću se moći vratiti u Ukrajinu. Većina izbjeglica želi krenuti dalje u tišini, no u masi ima i onih koji žele poslati poruke svijetu koji gleda. Molim vas, zatvorite zračni prostor iznad Ukrajine. Molim vas, dajte nam vojno oružje s kojim se može ratovati protiv ruske agresije. Molim vas, pomozite Ukrajini da izbjegne humanitarnu katastrofu. Izbjeglice je dočekalo još jedno iznenađenje. Željeznički sustav u Poljskoj paraliziran je od 4 ujutro. Vlakovi kasne ili uopće ne voze, a putnici čekaju. Na željezničkoj stanici u Varšavi danas je i veća gužva. Naime, 19.33 upravljačka centra su u kvaru, stoga vlakovi kasne, a samim time i prijevoz ukrajinskim izbjeglicama na željene destinacije. Kvarovi će se otklanjati cijeli dan. Moramo čekati voz. Mnogo je ljudi ovdje. U prvi se nisam mogao ukrcati jer je prepun. Broj Ukrajinaca koji izbjega u Poljsku sada je već gotovo dostigao broj ljudi koji živi u Varšavi. 2 milijuna. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Varšava.